Poštovani gledatelji, dobro večer na početku novog izdanja Sportskog centra. Ostanite s nama i saznajte što vam danas donosimo u emisiji. Na početku emisije donosimo vam pregled tablica od proteklog vikenda. U rubrici 5 minuta zdravlja možete vježbati s Martinom Presećan, a danas vam donosimo priču o atletskom klubu Virovitica. Sa mnom su u studiju tajnik i trener Hrvoje Žunec i trener dopredsjednik kluba Siniša Špiranec. Kao što sam već najavila, slijedi tablica trenutnog poretka u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok i u 2. Hrvatskoj malonogometnoj ligi Istok. Odigrano je 15. kolo u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok. Cibalija je i dalje vodeća sa osvojenih 35 bodova. Na posljednjem mjestu nalazi se Vukovar 1991 sa osvojenih 14 bodova. U 2. Hrvatskoj malonogometnoj ligi Istok odigrano je 7. kolo. Poredak na tablici je sljedeći. Našice se nalaze na prvom mjestu sa osvojenim 21 bodom. Malonogometni klub Slatina nalazi se na drugom mjestu sa osvojenih 16 bodova. Na začelju tablice nalazi se Mala Mljekara sa osvojena 2 boda. Trenutno se igraju ostale utakmice 7. kola. Malonogometni klub Urije igra protiv Autodijelova Tokić, malonogometni klub Brod protiv malonogometnog kluba Slatina i malonogometni klub Bata Borovo protiv malonogometnog kluba Aurelija Futsal. Pratimo i rukometna zbivanja. Nakon odigranog 11. kola prve Hrvatske rukometne lige Sjever za muškarce, Virovitica se nalazi na prvom mjestu sa osvojenih 17 bodova. Na 14. mjestu i dalje se nalazi Borovo sa osvojena 2 boda. U 2. Hrvatskoj ligi Sjever za žene odigrano je 9. kolo. Bjelovar i Twin Virovitica imaju jednak broj bodova, no zbog bolje gole razlike Bjelovar je vodeći. Multinorm Cerna i Olimpija imaju jednak broj bodova, no zbog bolje gole razlike Olimpija se nalazi na 13. mjestu. Na košarkaškim terenima odigrano je 6. kolo 2. muške lige Sjever, a poredak na tablici izgleda ovako. Na prvom mjestu je Podravac sa osvojenih 12 bodova. Na začelju tablice nalazi se Labrada sa osvojenih 6 bodova. Danas možete s Martinom odraditi vježbe i stezanja za gornji dio tijela. Slijedi 5 minuta zdravlja. Dobar dan i dobrodošli u 5 minuta zdravlja. Danas ćemo raditi vježbe i stezanja gornjeg dijela tijela, a sljedeći put nas pratite pa ćete vidjeti kako se isteže donji dio. Danas krećemo od vrata ili ti vratne kralježnice. Ono što je potrebno da bi dobro istegnuli vrat i vratnu kralježnicu je da vam je cijela postura tijela kvalitetnom položaju. Dakle, zdjelica je unutra, trbuh je aktivan, leđa su ravno i ramena su udaljena od ušiju. Prvo ćete staviti ruke iza leđa i istegnuti ih prema dolje, kao da želite prstima dotaknuti pod. Nakon što to napravite, glavu lagano prebacite u lijevu ili desnu stranu. Ramena izdužite, sačekate 10 sekundi, vratite prvo u sredinu, nakon toga idemo u suprotnu stranu. Lijepo istegnete, sačekate i dignete gore. Nakon što ste napravili istezanje vrata i vratne kralježnice, prelazimo na rameni pojas. Rame ćete najbolje istegnuti tako što ćete ruku prebaciti preko prsa, stavit ćete suprotnu ruku, drugu ruku na lakat, spustiti rame, ruka je čvrsta i stabilna i pritišćete prema sebi. Isto kao i kod vrata, držite 10 sekundi, minimalno, možete i duže naravno. Nakon što ste istegnuli vrat, iz ovog položaja stavite ruku samo prema iza.
Kada radite ovaj pokret, pazite da vam donji dio kralježnice ne pobjegne prema vam. Dakle, zdjelicu stavljate unutra. Gurate prema dolje. Ovaj pokret možete napraviti i na sljedeći način, tako da jednom rukom primite drugu ruku, pazite na zdjelicu, čvrsto pritišćući dlan po dlan. 10 sekundi jedna strana, 10 sekundi druga strana. Ukoliko puno vremena provodite sjedeći ili u uredu za kompjuterom ili čitajući knjigu i bole vas leđa, ove vježbice će vam itekako dobro doći. Nakon vrata, vratne kralježnice i nadlaktice prelazimo na samu kralježnicu ili cijela leđa. Vrlo, vrlo jednostavan pokret. Spustite se dolje u pretklon, savinete koljena, ruke stavite ispod koljena, čvrsto se primite, brada na prsa i dignete leđa prema gore. Zadržite 10 sekundi, lagano otpustite i vratite se u početne položaje. Vrlo sličan efekt ove prethodne vježbice vam daje i ova vježbica. Zdjelica unutra, stišćete snažno trbušne mišiće, brada na prsa i gurate prema naprijed. Kao da imate nekakav teret, zid kojeg želite odgurnuti od sebe. Za sljedeće vježbe istezanja će vam biti potreban ili prostirkica ili veliki ručnik. Stanete si na sve četiri, ruke ispod ramena, koljena ispod kukova i gurate opet pod sobom. Dižete leđa što više prema gore, zdjelica što više unutra i kao da si čelom želite dotaknuti kuk. Zadržite 10 sekundi i spustite prema dolje. Kad se spustite leđa prema dolje, ovaj prednji dio potpuno opustite, odvojite ramena od uši. Ponovite nekoliko puta. Nakon toga, lijepo se sjednete na pete, pošaljete ruke daleko, desnu ili lijevu ruku provučete kroz suprotnu ruku i istegnete potpuno kao da želite dotaknuti suprotni zid sa ovom rukom i ovu drugu ruku isto tako istegnete prema naprijed, spustite se prema dolje, zadržite 10 sekundi. Ponovite i na jednu i na drugu stranu. Nakon ovoga možete sve lijepo povezati, otići prema naprijed, kroz polako dolje, laktovi uz tijelo i dignuti se prema gore. Pustite ramena, donji dio potpuno opustite i držite zdjelicu unutra. Stisnete trbuh, pritisnete koljena u podlogu, stavite stopala, odnosno na prste, dignete gore i vratite u ovaj položaj. Što znači da bi vam cijela mala koreografija stezanja izgledala ovako. Imamo gore udah, dolje izdah, vratite u centar, sjednete dolje. Produžite jednu, drugu, zamijenite jednu, drugu, vratite opet u centar, idite prema naprijed, izdvojite ramena, pogled prema naprijed. Ako želite stegnuti trbuh, podignete malo bradu prema gore. Odvučete zdjelicu, čvrsto pritisnete koljena, dignete gore, spustite ovdje i dignete. Kako sam već najavila na početku emisije, sa mnom su danas u studiju tajnik i trener u atletskom klubu Virovitica, gospodin Hrvoje Žunec, i trener dopredsjednik, gospodin Siniša Špiranec. Dobrodošli u emisiju Sportski centar. Dobro večer. Recite mi, nedavno ste proslavili prvu godinu, pa evo, kako je došlo do inicijative za osnivanjem kluba? Pa, u razgovoru sa ljudima iz grada i županije, u jednom trenutku sam dobio informaciju da je pokrenuta inicijativa za osnivanje atletskog kluba. Međutim, nije bilo zainteresiranih ljudi koji bi ušli u koštac sa svom tom papirologijom u samom startu, osnivanje udruga i svega toga. I igrom slučaja, na jednoj kavi sam se sreo sa mamom od Pavle Rakijašić, sa gospođom Jasnom Mišnić-Rakijašić. Porazgovarali smo malo o toj tematici, pokazali obostrani interes za to. Ja sam imao neke svoje ljude, ona je imala svoje i u vrlo kratkom vremenu smo se našli, sve dogovorili što je bilo potrebno i krenuli sa realizacijom tog projekta. I evo već, da, godina dana je prošla, proletilo je sve, klub je u punom pogonu i mislim da ide sve u lijepom i dobrom smjeru.
Evo, recite nam nešto o atletskom klubu, znači koliko on ima članova, koliko dobnih kategorija? Ba, mi smo u samom startu se dogovorili da nećemo ići naglo prema svim dobnim kategorijama, nego smo krenuli postepeno. Znači, prvo smo obuhvatili djecu od nižih razreda osnovnih škola, da bi se nakon nekoliko mjeseci počeli širiti na više razrede. Trenutno u klubu je 55 aktivnih članova natjecatelja. Znači, dobne kategorije su od predškolaca i niže razrede koje trenira trener Hrvoje Reder. Viši razredi osnovnih škola su kod mene u mom pogonu i srednjoškolce, odnosno seniorku, trenira trener Špiranec. Jeste li zadovoljni djelovanjem kluba? Jesmo, naravno da jesmo, jer u principu nismo ni sami bili svjesni koliko će biti odaziv u samom početku, jer atletika je dugi niz godina bila van grada Virovitice, ona se je odvijala u školskom sportu i to, ali nije postojao klub. Već na prvom treningu se odazvalo preko 20 klinaca, imali smo prvi trening u dvorani gimnazije i onda se to pročulo, djeca su najbolja reklama, oni su po školi počeli pričati da treniraju atletiku, odmah smo nakon skoro mjesec dana krenuli na prva natjecanja i to se onda sve skupa zavrtilo da bi danas imali, kažem, 55 članova, a sve skupa je kroz klub do sad prošlo oko 90 djece sa područja grada. Gospodine Špiranec, koje su discipline zastupljene u atletskom klubu? Pa evo, u ovim mlađim kategorijama, znači kod limača i limačica, oni u biti na natjecanju nastupaju kroz skok u dalj, sprint 60 metara, bacanje vorteksa i imamo štafetu 4x60 metara, također od dužih disciplina trče 200 i 600 metara. Ali kod njih još nije definirano, ne posvećujemo ih posebno pojedinoj disciplini, nego oni imaju širi spektar i natječu se na natjecanju kroz 2-3 discipline, odnosno koliko nam dozvoljava pravilnik Hrvatskog atletskog saveza. Evo kako izgleda jedan trening atletskog kluba, pogledajmo u sljedećem prilogu. Atletika je jedna od najraširenijih sportskih grana. Obuhvaća trkačke, bacačke i skakačke discipline. Zbog svoje sveobuhvatnosti nazvana je i kraljicom sportova. Za atletiku je najzgodnije reći da je to kraljica sportova. I jako je dobro što vidite iz priloženoga da se najmlađi znači uključe u taj sport, jer ona je jako dobra da baza, ajmo reći, za sve ostalo. Kako je atletika vrlo važan sport za razvoj djece, u Virovitici je u rujnu prošle godine osnovan atletski klub. U listopadu je pokrenuta škola koja je osnovana s ciljem da se djeci omogući zdrav razvoj njihovih psihomotoričkih sposobnosti. Koliko je važno da se djeca od svoje najranije dobi počnu baviti atletikom, ističe trener Hrvoje. Mi znači preporučamo da se, pošto je atletika bazni sport, isto kao gimnastika i plivanje, da bi se djeca trebala već u predškolskoj dobi uključiti, znači sa nekakvih, ajmo reći, čak možda nenavršenih 5 godina, 4,5 do 5 godina. Nauči puno toga. Znači, trening u principu se najviše nekako dijeli na više tih faza. Kod mene najviše djeca nauče fundamentalne stvari. To je znači kako trenirati, nekako ajmo reći pravila iz opće kulture. U skupini Malci trenira 20 mališana koji s nestrpljenjem čekaju svaki novi trening. Trčimo, razgibavamo se, natječemo se. Dobro trčimo i dobro se razgibavamo. Imamo više kondicije. Zabavljamo se, trčimo, natječemo se, skačemo, imamo pojedinu. Zašto baš atletika, te koliko je truda i rada potrebno uložiti u sebe da bi ostvarili iznimne rezultate, rekli su nam mladi atletičari. Volim individualne sportove jer se možemo dokazati sami, nitko nam ne može pokvariti to i ovisimo sami o sebi. Kao i za svaki sport i svemu čemu se posvetiš, normalno da je potrebno puno odricanja, puno motivacije, uloženog truda i vremena, rada, da bi se to zapravo sve na kraju vratilo. Atletika, zato što je to, može se neki način reći, kraljica sportova, nema tih stanki kao na primjer u nogometu. Znači, trenira se cijele godine i ne ovisiš o drugima, jednostavno koliko daš, toliko ti se i vrati. Trenzi svaki put sve teži trening, sve zahtjevnije, jer tako se dolazi do cilja. E,
Evo, čuli smo u prilogu, atletika je temelj i polazište za sve ostale sportove. Pa gospodine Špiranec, što djeca stječu u atletskim vježbama? Pa, temeljne motoričke sposobnosti, to je prioritet, osamostaljuju se, stvaraju radne navike i shvaćaju da kroz atletiku ovoga, ovisi samo o sebi, ono kao što ste vidjeli u prilogu, koliko rade, toliko im se i vrati. Gospodine Žunec, je li to tako? Znači, atletika je individualan sport, pa koliko daješ, toliko ti se i vrati. Pa je, jer i djeca sama su to već primijetila i bilo je u početku malo lutanja, znači dođu na trening dva pa ih nema neki period. Kad se vrate vide da su njihovi kolege odmakli u cijelom tom nekom trenerskom razvoju i onda smo se mi onak na svakom treningu, ja to njima napominjam, djeco budite redoviti, koliko se ti trudiš na treningu toliko će ti se vratiti. Ako misliš malo za obilaznim putem, ono misliš evo sad sam smuljio trenera, nešto nisam odradio kako je on htio, rekao ne lažete mene, lažete sami sebe. I to se vidi sve i na rezultatima. Jel, pošto se natječemo u toj Hrvatskoj atletskoj ligi Sjever, 8 kola je odrađeno i za nas je i po rezultatima se vidi zaista napredak. I djeca to isto prepoznaju i zato i na trenizima je veliko trud i zalaganje. Gospodine Špiranec, da li je potrebno imati neke posebne predispozicije da bi se dijete bavilo atletikom? Pa gledajte, prije se pričalo da bi bio uspješan u sportu, 90% je talenat, 10% rade, danas je sasvim obrnuto. Tako da, dapače da su predispozicije dobro došle, ali najviše se dobije kroz rad. Može li se već na prvom treningu vidjeti da li je dijete za atletiku? Pa može se vidjeti nekakve njegove motoričke sposobnosti, međutim vrlo, vrlo često se pokaže da kroz određeni period, godinu, dvije treniranja, dijete naprosto se preporodi i odjednom možda i ono dijete koje je bilo u početku motorički slabije svojim radom i zalaganjem dostigne onu djecu koja su na prvu, ajmo reći, bili malo kvalitetniji. Tako da svako dijete mi pokušavamo učiti da je svjesno svojih mogućnosti i ne stavljamo pred djecu nekakve prevelike ciljeve, nego jednostavno njegov redoviti dolazak u dvoranu, njegovo redovito tjelesna aktivnost i vježbanje, pogotovo u ovom današnjem dobu kad djeca sve manje i manje se kreću, sve više su za mobitelima, kompjuterima, imamo užasno puno pretile djece sa iskrivljenom kralježnicom, iskrivljenim hodom. Tako da oni sigurno kroz treninge i kroz atletiku će sve to skupa poboljšati, a to je u biti cilj našeg kluba. Sada su od najranije dobi te motoričke sposobnosti, vidi se točno razlika. Da li se vidi to u treniranju djece, dugogodišnji ste treneri, znači razlika negdje prije 5 godina i danas? Pa vidi se, ali negativna je tendencija, znači djeca su sve slabije motorički sposobna. Sve pretilija, to je sve razloge taj naš moderan način života. Roditelji se više ne bave toliko djecom, znači roditelji su jako opterećeni poslom, sve manje vremena za baviti se djetetom. Ja se sjećam naše generacije, prije su roditelji znali uzeti nas, otići na igrališta, igrali smo basket, svašta nešta. Međutim, sad se ljubav djeteta i pažnja djece kupuje na način da mu daš PlayStation, neku igricu, mobitel po cijele dane, da ti imaš vremena za odmoriti sebe, a to onda se pokazuje na djeci kakva jesu sad, da su motorički dosta slaba. Kako se zapravo pravilno trči, evo recite nam? Pa svako dijete ima neki svoj način što je od ranih doba naučio kako je on to trčao i sve skupa. Međutim, mi kroz naše treninge, kroz naše korektivne vježbe pokušavamo dijete naučiti nekakve, ajmo reći, pravilne tehnici trčanja, pravilno položaju tijela, rada ruku. Ima tu dosta segmenata koji su bitni kod tog trčanja, od disanja, znači ne, djeca mlataraju rukama svakako, što naravno dovodi do različitog vijugavog kretanja tijela pri trčanju, što odnosi sekunde i stotinke u konačnom rezultatu, tako da kroz sve te korektivne vježbe i vježbe na trenizima i redovitim treniranjem oni to s vremenom ispravljaju. Treneri moraju imati određeni autoritet, uspijevate li u tome, gospodine Špiranec? Pa s obzirom da sam i sam bio atletičar i da moji atletičari mogu provjeriti moje rezultate, pa nemam problema sa autoritetom. Nadam se da ću nekima biti uzor u budućnosti. Što se tiče ovoga trkačkog stava, težimo da ih odmah u startu
postavimo na pravi put i da zauzmu pravilan trkački stav. I što se tiče trčanja, uvijek se kreće lagano, pa onda polako ovoga brzina nam prirodno dođe i tako da je onda puno lakše dođe do krajnjeg cilja. Je li važna želja za uspjehom ili se dijete treba zadovoljiti samo onim, važno je sudjelovati? Pa djeci je naravno lijepo doći doma sa medaljom, javiti sa puta da smo nešto osvojili kad tamo se slikamo i to roditelji vide. Međutim, mi ih učimo, barem u ovim nižim dobnim kategorijama, da se prvenstveno igraju i uživaju u tome što rade i što treniraju. Kako sam znao par puta spomenuti, medalje su više želja roditelja u današnje doba, jer oni kroz tu medalju možda nekakve svoje komplekse iz djetinjstva što oni nisu nešto osvojili pa pokušavaju nametniti svom djetetu. Mi se puno igramo na tim treninzima, pogotovo ove mlađe dobne kategorije, vidjeli ste u prilogu da je 80% treninga je nekakva igra i kroz tu igru se uči i tu dijete u biti se zadržava u tom nekakvom sportu. Isto tako, ja sam bio u rukometu pa se pokazalo da previše potenciranje tih medalja i uspjeha u nižim dobnim kategorijama dovodi do toga da u budućnosti djeca vrlo brzo izlaze iz tog sporta. I razlog je jedan od toga što su, recimo, dijete naviklo na puno medalja, puno pehara i puno uspjeha. Kad dođe pred prvi neuspjeh, to za njega predstavlja nepremostivu prepreku i onda je najlakši način da on iz tog sporta izađe. Što nama sigurno nije u interesu, već u interesu je to dijete što duže ostane. Zato i imamo, mislim, Siniša je jedan odličan mentor koji nam jako puno pomaže u radu, jer je dugogodišnji atletičar, pa nas isto tako postepeno uvodi u taj cijeli proces odrastanja atletičara i sportaša. Moglo bi se s djeteta izvući maksimum i osvajati hrpa medalja, međutim to nije naš cilj. Htjeli bi polako u to sve i to djete ostaviti što duže u sportu i u atletici. Imate li dovoljno trenera? Pa trenerski kadar je dosta u deficitu. Viši sa trener Hrvoj Reder se priključio nedavno radu. Mi smo čak na našoj Facebook stranici pustili jedan, ajmo reći, oglas da tražimo trenere za rad sa mlađim dobnim kategorijama, međutim nije bilo nekakvog odaziva. Koji je razlog, ne znam točno, međutim, da ima malo trenerskog kadra, ima. Sad, da li će se to s godinama poboljšati, mi smo baš razgovarali u klubu da ta naša djeca u budućnosti, koja možda motorički nisu nešto previše sposobni, neće dostići nekakve vrhunske rezultate, ali to dijete će proći kroz nekakav trenažni proces i možda u budućnosti ga pokušati usmjeriti da on bude danas, sutra trener. U planu se imate i širiti Suhopolje? Da, trener Reder je pokrenuo, odnosno u fazi je pokretanja toga, ajmo reći, izoliranog od Virovitice, znači Suhopolje, Gradina i taj dio. Ima dobre uvjete tamo u sklopu stadiona i osnovne škole. Podijeljeni su po školi leci, tako da ćemo vidjeti sad kroz određeni period da li će se pokazati interes i u Suhopolju, Gradine za atletikom. Djeci se pokušavaju stvoriti što bolji uvjeti. Nedavno ste nabavili rekvizite. Je, u suradnji sa zajednicom sportskih udruga, s gospodinom Majstorovićem, koji nam jako puno pomogao u cijeloj toj priči, ovim putem mu se zahvaljujem. Dobili smo jednu veliku donaciju od Hrvatskog olimpijskog odbora u vrijednosti od preko 20.000 kuna opreme i rekvizite za atletiku. Isto tako je u suradnji sa gradom i županijom smo dobili jedan kontejner koji nam predstavlja skladišta, im reći tamo na stazi, jer je bilo dosta komplicirano svu tu rekvizitu vuć po autima, po garažama i šta ja znam, tako da sad imamo zbilja onak, što se tiče staze, jako dobre uvjete. Nešto slabiji su nam uvjeti kad dođe zimski period, jer vidimo da su dvorane neke u adaptaciji, dvorane koje su možda već trebali biti završene, nisu završene, međutim kroz određen period imamo nekakvih naznaka da bi se moglo ući u ovaj novi prostor što je sad namijenjen za Viro Expo. Tako ako se to i izrealizira, onda mislim da će imati zbilja jako kvalitetne uvjete za rad i onda je samo na nama da to pretvorimo u nekakav rezultat. Imate vrlo mlade, talentirane sportaše. Paola ide na evropsko prvenstvo, pa evo recite nam, gospodine Špiranec, vi ju pripremate za to natjecanje. Pa da, Paola je nakon državnog prvenstva u krosu dobila poziv izbornika da bude član juniorske ženske ekipe na prvenstvu Europe u krosu, koje će se održati 9. prosinca u Nizozemskoj. Sad smo već u završnoj fazi, u biti smo od ljeta već nekako ciljali da uđemo u reprezentaciju, ali prošle godine smo također dobili poziv, ali je bila naša procjena da trenutno nismo spremni s obzirom na tamo cure trče
od 16 do 20 godina. Mi smo bili još mladi. Paola je sada nikad spremna što se tiče aerobnog treninga i nadam se da će nas evo zdravlje poslužiti vrijeme još ova dva tjedna da odradimo završnu fazu i da tamo postigne zapažen rezultat. Gospodine Žunec, teška je financijska situacija u svim sportovima, pa evo kako vi uspijevate u klubu se financirate? Pa na sreću mi imamo dosta sposobnu predsjednicu, gospođu Jasnu Mišić-Rakijašić, koja se brine za taj dio funkcioniranja kluba. Prilike su poslovi podijeljeni dosta onak jednostavno u klubu. Mi se bavimo trenerskim dijelom i djecom i onim što se dešava na stazi. Ona se bavi financijama, tako da jako puno kontakata ima, znači dosta donacija, pišu se projekti i za sad se krpa kraj s krajem, što se kaže, ali s našim radom i našim rezultatima mislim da će javnost i budući možda sponzori to sve skupa prepoznat, pa da će se uključiti u rad i funkcioniranje kluba. Koji vam uspjesi idu posebno na ponos? Mogu ja s obzirom, znači, s obzirom da je klub tek godinu dana kak je saživio, mi smo već prvim službenim nastupom pod okriljem Hrvatskog atletskog saveza uzeli zlato na seniorskom prvenstvu u Hrvatskoj u dvorani. To je bilo prvo natjecanje u dvorani, ali Hrvatska nije imala dvorane, gdje je Paola osvojila zlato na 1500 metara u seniorskoj konkurenciji. Također, za sad su ti rezultati na višoj i državnoj razini vezani za njeno ime, ali evo, ona je ove godine uzela 5 medalja na državnim prvenstvima. I kruna svega je bila srebrna medalja na prvenstvu Balkana na 1500 metara u konkurenciji juniorki. Također imamo dvije cure koje su ove godine upisale na državni prvenstveni rezultat unutar prvih 10. I nadam se da ćemo tek sad kreći jedan godišnji ciklus i onda ćemo dobiti pravu sliku i da će tih rezultata biti sve više. Odnosi trenera i sportaša je vrlo bitan, pa evo recite nam kako vi njih uspijete motivirati prije jedne trke? Pa prvo ih motiviram kroz trening, znači da im mogu reći dobro ste trenirali i nema razloga da ne bude dobar rezultat. Oni to sami moraju prepoznati i moraju prepoznati, znači, da nije sve u treningu, da je nešto i u načinu života, u odmoru, u prehrani i samom karakteru. I gledajte, nisu svi isti, neko na treningu može biti jači, trku reagira više psihički, a ja pokušavam ih motivirati na taj da se ne opterećuju rezultatu, nego da uvijek probaju dati sve od sebe. Čuli smo u prilogu da se djeca trebaju baviti od najranije dobi atletikom. Pa evo, u kojem životnom, znači njihovom dobu se oni mogu opredijeliti za disciplinu? Pa mi s ovim mlađim dobnim kategorijama imamo širok spektar disciplina i aktivnosti koje s njima radimo. I tamo negdje od mlađe kadetske kategorije ih polako pokušavamo, to jest pokušavat ćemo ih usmjeriti u određenu disciplinu. U toj Hrvatskoj atletskoj ligi Sjever dosadašnje limačice i limači od iduće sezone postaju mlađi kadeti i to sad polako postaje sve ozbiljnije. Do sad je ovo sve skupa bila, ajmo reći, igra i uvod u atletiku, međutim sad već od proljeća se i razina treninga podiže na jednu veću stepenicu. Do sad smo trenirali 3 puta tjedno, od proljeća to podižemo na 4 termina. Najperspektivniji atletičari i atletičarke će se uključiti u rad sa trenerom Špirancem. Da, to će mu ujedno biti jedan motiv i jedna satisfakcija njihovog rada i nadam se onda da će to i rezultirati time da će se pokazati još bolji rezultati, a i što smo i prije spomenuli, duži ostanak u toj atletici. Znači, uglavnom od mlađe kadetske kategorije polako počinjemo sa usmjeravanjem. Hvala vam što ste bili danas naši gosti i želimo vam puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala vam. Mi smo stigli do kraja današnjeg sportskog centra. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!